Sljedeća pojedinačna povredu Poslovnika je digao kolega Maras. U čemu je povrijeđen Poslovnik? Pa mislim, statistika je egzaktna znanost, ne? Tu možemo mjeriti brojevima. Oprostite, u čemu je povrijeđen Poslovnik? Gospođa Grozdana Perić je povrijedila članak 238. i rekla netočan podatak. Znači nije pao. Dobivate opomenu jer znate da to nije točno. Nije pao broj iseljenih iz Hrvatske, nažalost, u 2018. godine. Kolega Maras, dobivate opomenu. Ja se slažem, samo sam htio reći da je rekla netočan kolega podatak. Hvala lijepo. Kolega Maras, temeljem članka 240 izričem opomenu s oduzimanjem riječi. Na temelju toga što ste, nakon što sam vam dao opomenu, nastavili govoriti svjesan da kršite Poslovnik. Sljedeća malo, pojedinačna rasprava. Gospodine potpredsjedniče, kolega Maras, ovo je skandalozno, ja vas nikada molim, ovako nikome nije u Saboru oduzeta riječ. Ja sam ja rekao jednu rečenicu. Se sjednete. Ma neću sjest, zbog toga što radite nered. Nered radite. Kolega Maras, temeljem članka 240 stavak 2 izričem vam opomenu s oduzimanjem riječi do kraja rasprave o ovoj temi. Čekaj, malo prije ste mi oduzeli riječ, pa mi sad oduzimate Maras, riječ do kraja da, rasprave. Da, sjedite jer kršite Poslovnik. Vi kršite Poslovnik. Ja sam htio sjest, vi ste jedan očekali da kažem jednu rečenicu da bi mi oduzeli riječ da ne mogu raspravljati. Kolega Maras, molim vas sjednite. Ja vas molim dajte da mi vratite se, da imam pravo raspravljati. Dajte se pristojno ponašajte, ne, vi sukladno pristojno Poslovniku. Ponašajte. Imam pravo raspravljati u ovom sabornici. Da, sukladno Poslovniku. Ali ne možete mi dati nakon prve opomene odmah oduzimanje riječi. To nije zato sukladno niste prestali što govoriti, ja sam vas moliti da se prestanete govoriti i da se sjednete. Vi ste svjesno nastavili dalje kršiti Poslovnik. Ne, ja nisam. I sad ja to sam dalje radite. Pa isključite me, da. Ajde, evo, isključite me. Gospodine Reiner, ja vas molim da mi vratite pravo govora. Sljedeća pojedinačna rasprava biti će, naravno da ne mogu. A gledajte, sljedeća pojedinačna rasprava biti će poštovanog zastupnika Mire Bulja. Izvolite, kolega Bulja. Ne možete. Pravo povrede Poslovnika imam još uvijek. Nemate. Imam. Kolega Maras, recite onda što imate. Gospodine potpredsjedniče, povrijedili ste Poslovnik u izricanju opomene. Nemate pojma čak ni koji članak. To je članak od 230 nadalje, pročitajte si pa ćete vidjeti. Ma dajte, nemate. Znači, niste mi mogli dati za ovu stvar dvije uzastopne opomene. Dobro. Ako smatrate da sam pogriješio, molim vas, obratite se Odboru za Ustav, Poslovnik i... Šta onom kojem vi presjedate? Odboru za Ustav, Poslovnik i politički sustav. Znači koji to šta, rješava. Kadija ti sudi, kadija te tuži. To je ta varijanta. Kolega Maras, pa slušajte se. Vi i kontinuirano, svjesno i dalje kršite Poslovnik. Da, zbog toga što mi niste dali pravo govoriti. Pokušavate se sa mnom, ne znam, svađati, nadmetati. Ja se neću svađati s vama. Ne pada mi na pamet spuštati se na to. Da, ipak molim vi ste, vi vas, ste vitez Jeruzalemskog groba. Molim vas, sjedite. Ne, neću sjest dok mi ne date pravo da govorim. Naravno da vam neću dati, ne pada mi na pamet.